svakakve metode čovjek proba kad nešto radi da skine. Znači, naprskao sam ga i VD-om. Ali ne ide. Znači, skidam ovaj dole, ne znam sad kako se to zove, sa Honde onaj da gdje ide ovaj nož za režanje trave. Trebam da stavim sa drugog motora, to je sa ovog, da skinem isto zapeklo. Znači ovaj motor fali mu neki dijelova, tako da njega ostavljam za dijelove. I trebam da namontiram na ovu